Crnčić, kojega večeras predstavljamo, rođen je 1865. i kao što sam ovdje i napisao, nekom igrom slučaja, rodio se na Muri umjesto da se rodi na moru. Ali to je sudbina. Otac mu je Slavonac, graničarski časnik i služba ga tjera tamo gdje mora ići, a ne tamo gdje bi možda želio ići. No, s druge strane, u toj obitelji jedna tradicija koja se kroz nekoliko naraštaja poštuje, a to je da najstariji sin služi vojsku, bude vojnik, da je odabere vojničko zvanje. Pa je tako i mali Crnčić krenuo očevim putem, ali već u 18. godini se otrijeznio iz vojničke realke, krenuo je učiti slikarstvo u Beču. Sve ovo spominjemo naravno za ove slike zato što ga predstavljaju kao marinista. I mogli bismo mirne duše reći, gledano žanrovski, da je to prvi slikar mora u modernoj Hrvatskoj. Već je stari Božidarević naslikao Grušku luku i koješta drugo, ali činjenica da se more kao žanr u hrvatskom slikarstvu pojavljuje u dijelu ovoga Slavonca. Prvi put. Otkud ta fascinacija? U mladosti teško je reći, ali već od srednje dobi on živi u Lovranu, gdje je sagradio svoju kuću i gdje gleda neprestano u to more koje ga fascinira do kraja života. Ova izložba je u tom smislu neke stvari malo i zaoštrila, pa smo ga pokazali upravo u onome u čemu je najbolji, u čemu je jedinstven slikar oko 900. 910. kao slikar mora. Slike oni portrete i kumice i Zagrebačku katedralu i koje šta drugo, ali ništa nije za nas imalo tu vrijednost i tu važnost kao što je imala more. Ne samo zato što je to radio dobro, ponekad odlično, ponekad izvrsno, nego i zato što nam je otvorio oči za jedan aspekt, za jedan svijet naše vlastite domovine. Međutim, ovaj fizički aspekt, to je ono što se prvo pojavljuje uvijek. Prvo je tijelo, pa onda idemo dalje. Bez tijela duh nema gdje biti. Crnčić je dao tu tjelesnost moru i spada po svojoj naravi, po načinu kako je to bilježio, među one velike prethodnike impresionista zapravo, kao što su Buden i Jonkind, koji slikaju iz dana u dan i bilježe. Danas popodne maestral te i te snage, toliko i toliko sati. Zaista je metereopatski slikano to sve skupa i vi vidite, vi zaista možete osjetiti po svakoj slici i snagu vjetra i toplinu i vrijeme godine u kojem je slikano. Zato je naravno, za tu dimenziju fizičnu treba imati aparat, a to je savršeno oko. Jedan put u jednom velikom slikaru, Sezanu modernome, malo ogovarali Monea, pa kaže, pa Mone nema nego oko. A Sezan na to kaže, da, ali kakvo? Tjelesnost, snaga fizička kojom je Crnčić radio, a čini mi se da se lijepo vidi i zrcali na ovom portretu koji je na naslovnoj stranici kataloga, da je jednostavan, snažan čovjek i tako je doživljavao svijet. U ono vrijeme nije se govorilo puno o ideologiji, a stalno se tako razmišljalo. Matoš je rekao i napisao da je hrvatski pejzaž najbolja škola hrvatskog rodoljublja. Kad je rekao najbolja škola, onda vjerojatno mislimo na to da je najneposrednija, najživotnija, najautentičnija. Neopterećena ideologijom ove ili one vrsti, ali ko zavoli taj pejzaž, onda počinje razumijevati ljude, počinje razumijevati njihov rad, počinje voliti svoj svijet i svoju domovinu. Ona nam se u ovim slikama pokazuju svim oblicima koje smo more naučili vidjeti. I pitamo i mirno, vidjet ćete tunere u jedno rano ljetno jutro, kad more izgleda kao more u pitaru, more u rukama, a vidjet ćete i Boga mi bijesnoga i divljeg mora. Sve to je na jedan način živjelo u tim slikama, živjelo kroz tog čovjeka i prenilo se kroz njegove interpretatore dalje. Ako nam se danas čini da ponekad nedostaje malo duše svemu tome, onda moramo znati da je i talenat nešto što se daje u određenim
razmjerima. Ne može svatko učiniti sve. Ali da bi učinio puno, mora na jedan način biti pretjeran. Mora preći mjeru nekog prosječnog, uobičajenog, svakodnevnog, standardnog. U oštrini kojom je gledao, Crnčić je zaista jedinstven slikar. A to da mu neke stvari nisu možda ušle u slikarstvo, kao što bi zaželio jedan duh kao što je bio Matošev, treba naprosto razumjeti. Jer onaj koji je naučio da gleda i da sve što vidi zabilježi, taj nema puno prostora za fantaziranje. Jer ne možete istovremeno i oštro i pomno gledati i fantazirati. To su stvari koje se pomalo kose i u životu i u umjetnosti. Zahvalimo onome koji je gledao za sve nas zato što je gledao. Zahvalimo onome koji je fantazirao zato što je fantazirao. Ne tražimo nemoguće, a i ne tražimo zato da ne bismo skučavali stvari. Nema jednoga izraza koji vrijedi za sve druge, nema jednoga načina koji bi trebao zamijeniti sve druge. I zašto neko ne bi bio realist i zašto neko ne bi bio simbolist? Umjetnost živi u bogatstvu, a ne u simplifikacijama. Tako je i sa slikarstvom koje vam pokazujemo. Ono jest samo jedan pol naše prirode, ali rekao bi se Cezan, kao što sam već citirao, ali kako gledao, kako vidio, kako zabilježio. Hvala vam.